pod igračicama u glavi bubnjaju, jednostavno se pogube u terenu. Znači, ovoga, mogli bi ovu strategiju malo češće upotrebljavati. Da, samo da nam dolazi sve više publike, bit će još bolje. Znači, poručio bi svima pridružena navijanja da to bude još veselije. Je. Vidjeli ste sami da atmosfera bila super, da je bilo još više ljudi, bilo bi još ljepše. Hvala svima koji su došli, inače su nam termini uvijek nedjeljom, evo jednostavno smo tražili, dajte nam tu subotu da dovedemo da vijaču. Pa, to je ideja vaša bila, a ko se prvi odazvao, kako je to bilo? Mi smo na pododborom školskim razgovarali o tome da imamo utakmicu da protivnički ekipovi dolaze sa bubnjevima. Ja sam nešto pitao da li su voljni da dođu pomoć u navijanju, jer puno djevojaka iz kempova igra za taj klub. I onda su oni rekli sa zadovoljstvom i tako se to ostvarilo. Mislim da su prihvatili, da su uživali u tom navijačkom dijelu, ali i u igri djevojaka. Jeste uživali, momci? Ko se od vas bavi profesionalno bubnjanjem? Nitko. Mali ovaj Dani što je bio tu, David Vodička. David Vodička, on je inače u glazbenoj školi i on se bavi bubnjanjima, jedan bubanj je njegov. Drugi bubanj je od ovoga Filipa Štivičića, koji isto se bavi glazbom i ima komplet bubnjeve. Pa ste posudili. Pa smo posudili.